Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča, utopio sam prijatelju svoju prvu djevojku, Zvijezdanu. Dva puta prva djevojka. Prije 2 godine na jednom tulumu upoznao sam ja prekrasnu i veselu djevojku, Zvijezdanu. Tulumarili smo nas dvoje 2 godine i ona je i dalje bila vesela djevojka. 2 godine trajalo je naše ludilo, moje i moje prve djevojke Zvijezdane, te smo nas dvoje tulumarili od prijatelja do prijatelja. Bili su to uglavnom večernji i noćni izlasci, pretežno terevenke, gdje smo Zvijezdana i ja uvijek previše popili žestica i bambusa te raznih koktela. Iz početka smo se iza terevenki Zvijezdana i ja valjali po krevetu satima i ona se je uvukla ne samo meni u krevet, već i u moj život, jer od prve noći kako je ona prespavala kod mene, ona zapravo od mene nije nikad odselila. Ako sam preko dana ja i bio raspoložen da nešto započnem učiti ili raditi, vidjevši Zvijezdanu u mom stanu, koja je lijena i pomalo neuredna vladala mojim stanom i životom, ja bih odustao. Shvatio sam ja da je Zvijezdana izvukla sve ono najgore iz mene i već su mi se terevenke i Zvijezdana pomalo ogadile i Zvijezdana mi je započela ići na živce. Nekako u to vrijeme stekao sam ja na svojem poslu novog prijatelja, koji je bio sasvim mlad i on se zapravo tek zaposlio u našem poduzeću. I tako sam se ja domislio kako bih ja mogao se riješiti Zvijezdane i okrenuti svoj život natrag i krenuti iz početka sa svojim životom. Pozvao sam ja svojeg novog prijatelja Gorana nekoliko puta kod sebe na stan, na pijaču i na roštilj na balkonu. I Zvijezdana i on su kliknuli. Kada me je Goran upitao, a vi ste par, ja sam ga uvjerio da je Zvijezdana tek moja podstanarka, dok se ona ne snađe u svom životu i zaposli. I on je bio oduševljen njenom ljepotom te krenuo u osvajanje Zvijezdane, a njezine zelene oči zasjele su nekim novim sjajem. Iz početka se je Zvijezdana nečkala zbog mene, ali kako su naši odnosi, a zapravo samo seksualni odnosi zahladili, a zajedno nas dvoje nismo imali baš nikakvih drugih dodirnih točaka, ona se je doslovno bacila na mog novog prijatelja. I za mjesec dana ona više nije stanovala kod mene, niti bila moja djevojka, već je stanovala kod Gorana i bila Goranova prva djevojka. Sljedeći mjesec Goran i Zvijezdana su me pozvali na svoje vjenčanje, a ona se nekako čudno i čedno smiješila i kada mi je prijatelj namignuo i izjavio zamiješali smo nešto, shvatio sam ja da je Zvijezdana trudna. Ona je bila izuzetno lijepa djevojka, a sada se je pod utjecajem estrogena doslovno poljepšala i rascvjetala. Tako da mi je skoro bilo žao što sam Zvijezdanu prepustio, zapravo pogurnuo prijatelju. On nikad nije saznao, niti od mene, niti od Zvijezdane, da smo Zvijezdana i ja zapravo bili ljubavni par pune 2 godine. Ja sam se potom uskoro skrasio sa Mirjanom, kolegicom s posla, i danas imam ja, kao i moj prijatelj Goran, miran, sređen i sretan život. A kada se ja i moja supruga zaželimo druženja i slavlja, ja nazovem Gorana i mi slavimo u četvero u mom stanu ili Goranovoj kući. U rijetkim trenucima, kada nam se ukrste pogledi, mene i Zvijezdane,
Prođu me trnci i ja se upitam, kakav li bi mi bio život da sam ostao živjeti sa Zvijezdanom? A ona obavezno skrene svoj pogled i štipne Gorana pa kaže, Ivane, vječno smo ti zahvalni što si nas upoznao. Godine prolaze i ja sa svojom ženom, životnom družicom, Mirjanom, zaradio sam jednu krasnu, plavu djevojčicu. Dok je moja prva djevojka, nesuđena Zvijezdana, Goranu izrodila 4 djece, 2 curice i 2 dječaka. Moja supruga ne drži baš previše do kućanskih poslova, dok je Zvijezdana postala prava domaćica, kuharica i velika majka. A njezina ogromna kuća blista od čistoće, obiteljske sreće i cvijeća. Do sljedećeg susreta. Bog.